doba krize u potpunosti je promijenilo našu komunikaciju i naš život. Sada vidimo koliko su nam stvari koje su male zaista važne i koliko nam malo treba da budemo zaista zadovoljni. Danas smo više nego ikad svjesni kako se lako možemo zaraziti lošim raspoloženjem. Ako stalno surfate po portalima ili provjeravate društvene mreže, lako ćete se uvjeriti da možda ništa oko vas nije dobro. A to naravno nije istina. Sreća i nesreća danas su stvar izbora. I to je ostalo isto danas kao i prije 100 godina. Zato je toliko bitno da svoj život uokvirite samo onim pozitivnim pričama koji vaš život čine boljim i vrijednijim. Postoje dvije jednostavne stvari kako to možete poboljšati. Razmislite kako će vaš život izgledati za godinu dana. Da li će tada ovo što je sada bitno biti krucijalno? Zapravo nas je izolacija naučila da sve promjene mogu biti neočekivane i pozitivne. Tada ste sigurno iskoristili vrijeme za sve one online edukacije i knjige koje prije toga niste stigli pročitati. Sjetite se kako je vaš život izgledao prije godinu dana. Što ste mislili i što ste željeli. Sigurna sam da ste materijalizirali stvari za koje niste mislili da su moguće. Očekivanje kreiraju našu stvarnost. Svi mi smo dokaz za to. Nemojte vi biti oni koji nastavljaju loše vibre ili prenose katastrofične vijesti za koje ne znate odakle potiču. Nemojte podržavati komuniciranje crnila i nemoći. Ako uživate u glazbi, ako uživate u mirisu prve jutarnje kave i dragim osobama, onda ste sretniji nego većina zemaljske populacije. Sreća je izbor. Svaki dan je nova prilika da je osvojite.